Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U prvom izdanju emisije Zlato ravnice u novoj 2021. godini u kojoj svima vama želimo sve najbolje. A ovo izdanje emisije započet ćemo jako dobrim vijestima. Naime, prošle godine bilo je nekih vijesti o zatvaranju Osječke mljekare, no čini se kako će ova priča dobiti potpuno novi pozitivan rasplet. U Andrijevcima pored Koške deseteročlana obitelj Kraljik već godinama se bavi stočarstvom. I to upravo onim najzahtjevnijim dijelom, mljekarstvom. Sada im ova promjena vlasništva u Megleu, kažu, znači puno, jer to za njih znači nastavak proizvodnje, a samim time i njihove egzistencije. U Andrijevcu pokraj Koške i krave imaju bor i jasle. To je uvijek bilo i uvijek će kod nas ostati kako nama, tako i životinjama. Obitelj Kraljik već desetljećima se bavi ratarstvom i stočarstvom. Trenutno imaju 70 muznih krava, a ukupno imaju oko 180 goveda sa telićima. Dnevno ova obitelj ima oko 900 do 1000 litara mlijeka, od čega 800 predaju mljekari, a ostatak ostaje za teliće. Vijest o zatvaranju Megla za ovoj obitelj bio šok i donio znak neizvjesnosti nad njihovu budućnost. Šok je bio za nas sve kooperante, a za nas pogotovo jer mi živimo od toga i to je nama život. Ali bili smo nekako optimistični da ipak neće se dozvoliti da se to u Slavoniji desi, da se zatvori jedina mljekara koja postoji, Osječko-baranjska. S prvim danom nove godine OPG Kraljik je kooperant novog poslovnog subjekta Belja, koje će preuzeti sve kooperante svog prethodnika Megla. A ja jesam zadovoljna jer ja znam Belje i od prije. Moj tata je radio 37 godina u Belju, ja sam odrasla u Osijeku, odrasla sam kraj tvornice Megle i znam kako se diše. Belje je uvijek dobro radilo i s kooperantima i sa svima, tako da nisam bila nikako iznenađena, već mi je bilo drago što smo ostali svi tu. Do sad je Megla uzimalo mlijeko i sve što kažu bilo je redovno i plaćanje i odvoz, evo što kaže i sad ide Belje, a nadamo se bolje. Što kaže, ipak Belje je velika firma i svi rade sa njima i sve redovno se isplaćuje, pa nadamo se da će nama tako nastaviti dalje. Činjenica da Osječka mljekara nastavlja s radom, za ovu obitelj znači nastavak poslovanja. Puno nam znači i nadamo se još boljem efektu rada i nadamo se proširenju, jer ima nas dosta, ima nas tri generacije u familiji i niko ne planira nikud otići. Svi smo tu i svi zajedno radimo, svi smo zaposleni u gospodarstvu, tako da nadamo se boljem i dobrom. Rodom Osječanku, gospođu Kseniju, ljubav je odvela na selo, u Andrijevce pokraj Koške. Od uvijek smo u poljoprivredi, još od malih nogu, iz Osijeka sam išla kod bake i djede i tako da me to potaklo i nastavila sam evo ja i sad su nastavila moja djeca, a koliko vidim nastavit će i unuci. Što kaže, evo tu i susjedi i njih, dosta većina je ošla van, ali ne, mi evo ostajemo i nastavit ćemo dalje raditi i mi i djeca i hvala Bogu. Mljekarstvo je zahtjevna proizvodnja, što najbolje zna ova obitelj. Mi nemamo slobodnih dana, mi nemamo blagdana, mi smo uvijek aktivni, znači od jutra do navečer, mi smo uvijek u pogonu i veliki i mali, i svi smo uvijek dežurni, znači 24 sata smo uvijek redoviti kraj naše stoke. Ustanemo ujutro, brati, evo mi, žena i mama i svi, u 3:30, što kaže, očisti se i sve pripremi za mužnju i se pomuze, onda se dalje još tu što treba nahrani. Tako. Kad mi znamo da počinje 3:30 ujutro, kad završava? Pa završava kad završi, što kaže, uvijek nešto ima, neka se teli, neka ovo, uvijek neki problemi budu u štali, neka što kaže, pokida vodu, ovo ono i tako. Znači moraš svaki dan obilaziti. I po noći, nebitno kad, u koje doba. Imate to veterinarat ko pomaže pri teljenju? Pa ima, da, ali što kaže većinom i mi sami, ali ono baš kad je teže, onda zovemo veterinare, ima njih dosta tako na službi i neko dobro. Najmlađa članica obitelji ima koliko godina? Godinu dana. I evo, slobodna je u stavu? Slobodna, evo, ona tu trči, radi, uvijek kad smo mi, tako i ona ide.
kaže, od malih nogu već svi kreću i rade. Kako bi imali dovoljno hrane za stoku, no i ekološku poljoprivredu, oba desetoročlana obitelj obrađuje 300 hektara zemlje. Hrane imamo dosta, proizvodimo, ali u svemu tome još mi dokupljujemo, znači protamilk kupujemo od Cana, čakovačku smjesu, vitamine, sve što je još potrebno za proizvodnju bolje kvalitete mlijeka mi još ulažemo u proizvodnju. Mlijeko vam je do sada svaki dan odvozila tvornica Medvod? Da, odvozili su nam redovito mlijeko kod nas svaki dan, redovito, a tako će biti i sa Beljem. Kvaliteta? Naša kvaliteta je prvi razred, imamo 4,5 masnoću, 3,8 do 3,9 proteini, tako da sa tom hranom kojom hranimo i kako vodimo brigu o proizvodnji, o higijeni, o bolesti krava, mi se tu nemamo čega bojati, nadamo se dobrom. Rekli ste ekološka proizvodnja, puno stajskog gnoja, dakle ono što netko nema, vi imate na pretek. Imamo, da, i svog gnoja i u ekološkoj proizvodnji proizvodimo ekološku soju i pšenicu bez glutena pir, tritikal, tako da isto imamo i imamo čak i proizvodnju povrća, grah sijemo, bavimo se sa svime, imamo i ovce, imamo svega, limuzine, krava, tele, svega imamo. I obitelj Bojanić u Bijelom Brdu se desetljećima bavi mljekarstvom. Gotovo čitav poslovni put pratila ih je i osječka mljekara. Od samog početka, kako su se počeli baviti, a tradicija u obitelji da se sa kravama bavimo još od mog djetinjstva i tako, a ozbiljnije sa većim brojem krava, pa to je neki 25-6 godina, možda i više. I od prvog dana bili smo kooperanti osječke mljekare. Tako da smo eto do dana današnjeg. Obitelj Bojanić u Bijelom Brdu najmanju ima 25 muznih krava koje mjesečno daju 10 do 12 tisuća litara mlijeka. I oni su se pitali što i kako dalje nakon vijesti o preseljenju Megla. Vijest o gašenju osječke mljekare nismo baš onako primili sa srca i ravnodušno. Odmah se postavilo pitanje šta će biti s nama. E onda kad je pojavilo se Belje, ali to je već nažalost jako kasno bilo, mi smo nekoliko mjeseci bili u neizvjesnosti jer nismo znali šta će biti s nama, da li tu proizvodnju gasiti ili tražiti neko drugo rješenje. E onda Belje, kad to nas je obradovalo, da budemo načisto, obradovalo nas je to da će ta tradicija, ta mljekara ostati, što su i većina ljudi sretni i zadovoljni da će ta mljekara koja ima dugogodišnju tradiciju ipak opstati i raditi dalje i svoje proizvode plasirati na tržište, a to je ujedno i naše da nešto radimo, da od nečeg živimo. Pa naše gospodarstvo je od 25 muznih krava, ima tu i tamo nešto u podmlatku što svake godine radimo remont stada, one koje se izluče nadopunjavamo sa mlađima i tako. To znači još na tih 25 još ima 5 u podmlatku i tako. Imamo na gospodarstvu i perad i svinja i konje imamo i tako da. Mješovito gospodarstvo, ne da sad isključivo samo svinje ili samo krave. Imamo svašta pomalu, radimo zemlju tako da vlastite proizvode imamo za tu stoku koju imamo, to mi proizvedemo uglavnom na našim njivama. Neizvjesna budućnost utjecala je na ovom gospodarstvu i na samu proizvodnju mlijeka. Dnevno u zavisnosti od laktacije, nekad je, ako je u početku laktacije više krava, onda ima više mlijeka, ali uglavnom od 300, 350 pa i do 490, 500 litara bude dnevno. Sad je malo poljuljalo, baš ova neizvjesnost koja je bila sa mljekarom da se gasi i nismo znali šta ćemo. Da li tu proizvodnju, neke krave nismo osjemenjavali, šta da radim ako moram tu proizvodnju ugasiti i ako se više s tim baviti nećemo. Jer nama niko nije onog momenta, davno je bio 7. mjesec i čekali smo do 11. mjeseca da neko kaže sad će to raditi. To je trebalo reći davno. Pa mi smo ostali ove godine bez silaže,
šta da radim sa silažom ako krave riješim, ko će to pojesti? Tako da smo mi, dobro, nadomjestili smo to sa djetelinom i tako je i onako bilo manjka, ali mi smo zahvaljujući više je bilo zasijano i sve pa smo uspjeli skupiti onoliko koliko nam treba, pa ćemo umjesto silaže nadomjestiti to sa djetelinom, ali recimo silaža je osnovni faktor u proizvodnji i prihrani ti životinja. A kažem, sve je to razlog, ta neizvjesnost, jer nismo znali šta će biti s nama. I onda smo, neke krave koje su se trebale već teliti ili biti visoko stelne, nisu ostale stelne jer nismo ih oplođavali na vrijeme. Sve zbog toga. Sad je neka druga priča. Sedam članova obitelji Bojanić živi od vlastitog rada, no i suradnje s kooperantima, odnosno osječkom mljekarom. I dalje vide svoju budućnost na svome imanju. Mi u dosadašnjoj suradnji sa osječkom mljekarom nismo imali nikakvih problema. Nas nije nikad niko ugnjetavao, niko nam na ništa prisiljavao, nije. Veoma su korektni bili što se tiče isplate. Ja moram reći ono što je do desetog, a deseti nikad prešao nije, znači to je bilo nekad i sedmog, i šestog, i devetog, i svakak, dobijemo obračun za mlijeko predano u prethodnom mjesecu, a 15. su novci na računu. Tako da smo mi mogli računati na to da imamo ono što smo zaradili, da imamo na raspolaganju. E sad, kako će biti dalje, to ćemo vidjeti. Do sad nije bilo problema, niti smo se mi morali tužakati, niti smo se mi morali žaliti, ni tražiti od nekog nekakvu pomoć. Takvi smo kakvi smo, ako smo do sad funkcionisali 20 i kusur godina, ja se nadam da ćemo takvi ostati dalje. A sve zavisi, nadalje je sve od mljekare koja će nas preuzeti. Jesu li već poznati novi uvjeti, jesu li potpisali neka ugovor? Ugovor je potpisan, mada nismo puno ni čitali taj ugovor, to je donešeno onak na brzinu i u vrijeme kad je mužnja trajala. Naše je da radimo, da proizvedemo to mlijeko, a sve ostalo prepuštamo na dušu i mljekare koja nas je preuzela. E sad, kako će to biti dalje, to bumo vidjeli. Kroz desetljeća bavljanja mljekarstvom, Bojanićevi su prošli put prilagodbe raznim uvjetima na tržištu, no i pobijedili brojne izazove, a sada proizvode mlijeko ekstra kvalitete. Ekstra kvalitete već u dužem vremenskom periodu. Bilo je tu i tamo onih problema sa alfa toksinom. Naša farma je bila blokirana svega 5 ili 6 dana i onda je skinuta blokada. Mikrofiksatore koje smo stavljali u hranu ni do danas nismo prestali koristiti. Od tog dana kad je pojavio se alfa toksin, mi smo počeli sa korištenjem mikrofiksatora i koristimo ih i dan danas. Od onda nije bilo problema? I nije više bilo problema. Nije. Ja ne znam sad više kolika je prisutnost tih toksina, ali nikakve obavijesti nismo dobili, znači da je sve u redu i da to mlijeko nesmetano ide u proizvodnju dalje. Na kraju mi imamo unučad koju odhranjujemo, koja piju isto to mlijeko, sir koji se napravi od tog je mlijeka, znači da je sve u redu i niko se razbolio nije i nikakvih problema nije bilo. Sir radite samo za vlastite potrebe? I to povremeno. Radimo povremeno, vjerujte, ne stignemo. Ranije, dok je bio manji broj krava i dok se to, išli smo mi na tržnicu, pravili smo sir, dobar sir, i imali smo stalne mušterije koje su redovno uzimali od nas taj sir. Čekali su da mi dođemo, stanemo za tezgu onu i taj sir je išao. 2 sata provedemo tamo, idemo kući, to je bilo. Ali to je bilo onda manji broj krava, pa je se moglo. Sad to više ne možemo. 350-400 litara mlijeka, a ništa nam to i ne znači. Mi to ne možemo pretvoriti u sir. To je puno mlijeka da bi se pretvorilo u sir i kud bi ja plasirao taj sir. Ovako, mi smo jednu ili eventualno dve mužnje ostavljali za sir, a sve ostalo išlo u mljekaru i dalje. E onda kad je to sin se oženio i malo smo se tu
preorientisali, nismo više pravili sir, nismo išli na tržnicu, jer ja sam vozio, jedno vrijeme sam ja vozio, onda sin dok je bio momak, on dođe kasno noću i sve, ne mogu ga ja ujutro dići da on ide voziti na pijac, ostavimo ga da spava, a onda je počeo on da vozi, ja ostanem da čistim, da ranim i sve to. Oni se vrate sa pijaca, ja još nisam gotov. Onda smo prekinuli tu proizvodnju. Evo, bez sira, ali dvije obitelji dobro zajedno funkcionira. Pa znate šta, ja nisam nikakvo džangrizalo, volim da bude sve dobro i da bude na zadovoljstvo i jednima i drugima. Živimo u zajednici, živimo u dve kuće, imamo jednu kuću u istoj ulici, sam preko na onoj strani. Tamo ovo nam je gospodarstvo, ovo je radni dio. A preko živimo, spavamo i kuća koja je završena u potpunosti, centralno grijanje, vidite ja provodim maltene sve dane tu gdje sam. A šta kad nam je tu stoka i tu moraš biti prisutan. A kažem, što se tiče dvije generacije, jeste sin, imam i ćerku, ćerka je se udala, otišla je, živi jedan drugi život. O tom više nemamo šta da pričamo, ali eto, sin je ostao, mi smo ga zadržali. U ono vrijeme kad je on bio na vagi, šta raditi, mogao je se zaposliti negdje, možda raditi za 2 ili 2.500 kuna, onda ćut kod svoje kuće, radi na svom gospodarstvu i budi svoj gazda. Šta će tebe ići neko zamajavati i da čekaš kad će ti kazati nema jedne, nema druge, nema treće plate i na četvrte kaže nemoj više doći. Onda čuti tu, pa kako je meni, tako će biti i tebi, kako se budeš postavio, kako budeš funkcionisao, tak će ti biti. I eto, do danas je to tako ostalo. Važno priopćenje za slušatelje. Ovih dana očekuje nas pretežno sezonsko vrijeme uz veliku mogućnost obilnog pada cijena, posebno na području trgovačkog centra Porta Nova u Osijeku. Zato zaboravite na kišobrane i uživajte u sezonskim sniženjima u Porta Novi. Informacijski sustav Agroklub djeluje od 2008. godine i svakodnevno putem interneta služi poljoprivrednicima i drugim žiteljima ruralnih prostora. Prikupljamo, obrađujemo i publiciramo najrazličitije informacije uz uvjet da su korisne, pravovremene i točne za kvalitetan razvoj naših farmera. Prisutni smo na društvenim mrežama, te i na taj način komuniciramo svakodnevno. Postanite dijelom najveće grupe poljoprivrednika na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili LinkedInu. Agroklub možete pratiti i putem mobilne aplikacije koju možete besplatno preuzeti na Google Play trgovini. Za iPhone i iPad uređaje Agroklub aplikaciju potražite na Apple App Store-u. Agroklub, revolucija poljoprivrede. OPG Bojanić i OPG Kraljik sad su dio velike obitelji od gotovo 250 kooperanata koji se nastavljaju baviti mljekarstvom kroz suradnju sa Beljem Plus. Glavni izvršni direktor Fortenova grupe Fabris Peruško istaknuo je kako ovime otvaraju novu razvojnu perspektivu za Slavoniju i Baranju. Današnjim preuzimanjem pogona u Osijeku Belje nastavlja proizvodnju, odnosno preradu mlijeka u Osijeku. Nažalost, ovaj lijep događaj je zasjenjen sa potresom, odnosno potresima koji se događaju zadnjih nekoliko dana u Petrinji i okolici. Ali nadam se da upravo ovo preuzimanje koje predstavlja nastavak gospodarske aktivnosti u široj regiji će nam omogućiti bržu ekonomsku obnovu. Ono što je jako bitno, ovim preuzimanjem nastavlja se proizvodnja, zaposlenost, a isto tako cilj Belja je povećanje dodane vrijednosti koje trenutno radimo kroz ABC Sir, koji je jedan od vodećih brendova u području mljekarske industrije i nadamo se da ćemo sa novim kapacitetima moći proširiti vrijednost koju dodajemo ovdje u Baranji i Slavoniji. Belje od danas ima
dvije tvornice mliječnih proizvoda, jednu u Belom Manastiru i jednu u Osijeku. U Belom Manastiru nastavljamo sa proizvodnjom ABC sira koji je jedan od najjačih brendova u našoj regiji, a u tvornici u Osijeku započinjemo sa proizvodnjom mlijeka i mliječnih proizvoda za koje postoje proizvodne linije. Imamo iskustvo, znanje, rekao bih hrabrosti u ovom trenutku, ali to je logično. Logično s obzirom na to da Fortenova grupa ima vrlo jasne strateške ciljeve i dalji razvoj mljekarske proizvodnje je jedan od naših primarnih, jedna od primarnih orijentacija za nas u budućnosti. Ono što je bitno, u tvornici Osijeku u prvo vrijeme počet ćemo sa proizvodnjom koja će biti usmjerena prije svega na poznate kupce i na dogovoreni asortiman. Očekujemo da naš novi asortiman, naš novi brend izađe do početka proljeća. To će biti kvalitetni proizvodi, najvišeg ranga. Belje Plus će nastaviti 70-godišnju tradiciju proizvodnje domaćih mliječnih proizvoda u Osijeku, a u Posli će 88 radnika. U Megleu sam evo 2,5 godine, ljetos je bio šok. Danas eto vlada neki optimizam, pošto nas preuzima opet firma koja ima iskustvo od nekih 300 godina. Glavno, proizvodnja u Osijeku nastaje raditi, što je bitno i nama i svim ljudima koji rade ovdje. Zapravo nam je cilj da budemo prepoznatljivi i to ne samo po kvaliteti naših proizvoda, nego i po tome da uz pravo vodstvo i uz jako vrijedne ljude koji ovdje rade, da zapravo pokažemo da industrija u Hrvatskoj ne mora stati, nego se može nastaviti rasti i razvijati i evo, mi ćemo se potruditi i dati sve od sebe da to tako i pokažemo i tako bude. Istaknuto je kako će od proljeća Belje Plus na tržište plasirati novi asortiman mliječnih proizvoda najviše kvalitete, proizvedenih isključivo od domaćeg hrvatskog mlijeka. I bilo je to sve što smo pripremili u prvom izdanju emisije Zlatoravnice u 2021. godini. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav uz program Osječke televizije.